Dobro, ovdje smo sa profesoricom Tihanom Gamulin. Ona je profesorica hrvatskog jezika ovdje u Argentini na Filozofskom fakultetu u Buenos Airesu. Ima već, ovo je druga godina koja je ovdje s nama i hoćemo malo da nas ispriča i njezino iskustvo ovdje u Argentini, koliko je puta već bila i da nam malo pričaš, Tihana, kako se osjećaš ovdje i kako radiš i to. Dobro, prvo dobar dan. Evo ovako, ja sam u Argentini sad već četvrti put zapravo. I prvi put sam došla 2003. godine i onda sam predavala, i to je bilo u sklopu projekta koji počeo već prije možda i više od 10 godina, gdje su studenti španjolskog jezika uglavnom dolazili ovdje i predavali hrvatski jezik hrvatskim iseljenicima u provinciji Santa Fe. Ja sam konkretno radila u Rosariju, Benaltuertu, Čovetu i Villaretu, a još su se satovi održavali u Santa Feu, Bergaminu, Socorru, u vrijeme kad sam ja bila ovdje. I onda sam se stvarno sprijateljila s nekim ljudima, nevjerojatno, to su bila iskustva koja neponovljivo nešto i ostali smo u kontaktu sve kad sam se ja vratila kući. I 2005. sam ja odlučila da ću posjet, morala sam se vratiti i uglavnom posebno sam se sprijateljila s jednom djevojkom iz Rosarija i nagovorila ju da traži stipendiju koje Ministarstvo vanjskih poslova i Ministarstvo znanosti daje našim iseljenicima, odnosno svima koji su porijeklom Hrvati na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. I ona je došla u Zagreb, a ja sam u to vrijeme pronašla da su otvorili, znači potpisan je sporazum između Sveučilišta Buenos Aires i Hrvatskog ministarstva znanosti o otvaranju lektorata ovdje na Filozofskom fakultetu. I ja kad sam to vidjela, to je bilo, ja sam rekla, ovo je za mene i nek se niko ne miješa, nek se ne pojavljuje, ja idem. I naravno bilo je zainteresiranih zato što je to bila atraktivna destinacija, ali to je bilo moje. Da, I dakle, bilo je oni koji moraju pobijediti. Pravda je pobjedila. Tako da sam sad ovdje odradila sam 1 godinu, imam ugovor obnovljen. Sad sam se vratila, bila sam u Zagrebu 2 mjeseca, potpisala sam novi ugovor i evo me ponovo u Buenos Airesu. Počeli smo godinu. Imaš koliko učenika, otprilike kako je raspodijeljeno to? Ovako, pa mala promjena od prošle godine, zato što od prošle godine su bila 3 nivoa, početni, srednji, napredni, a ove godine smo otvorili novi početni stupanj jer je stvarno interes ogroman. Trenutno je upisanih 60 u prvi stupanj i to je nešto nevjerojatno. Prošle godine je bilo manje jer smo kasnije počeli, tako da nisu svi ni znali. A onda smo, zahvaljujući e-mailu Studije Kroatike, jako puno ljudi me kontaktiralo baš tim putem i rekli su mi da su tako saznali. I bilo ih je, znači krenulo ih je i došli su i završili su godinu i to je isto bilo nevjerojatno, a ove godine je bio pravi šok. 60 u prvom stupnju, to nismo očekivali. Ukupno imaš preko 100? Ukupno preko 100, sad uvijek neki otpadnu, neki se novi pojave, ali još uvijek me ljudi zovu, pitaju da li mogu krenuti, početi, mislim, savršeno. Dobro, i oni koji učimo s tobom smo jako zadovoljni, imamo jako dobru profesoricu i očekujemo da je budemo imati još nekoliko godina s nama. I dobro, hvala ti Tihana i sigurno ćemo još razgovarati malo više. Dobro, sigurno. Hvala. Nema na čemu.